Dobar vam dan, dragi učenici šestog razreda. Moje ime je Astrid i želim vam dobrodošlicu u online tjelovježbaonicu. Danas ćemo govoriti o motoričkim sposobnostima i vježbati. A na kraju ćete moći prepoznati i imenovati motoričke sposobnosti, izvešćemo nekoliko vježbi za pojedinu motoričku sposobnost i nadam se da ćete vježbati prije svake aktivnosti pred računalom i najmanje nekoliko puta tijekom dana. Jeste li se ikad pitali što je to motorika? U vašem školskom e-dnevniku navedeni su neki od elemenata vrednovanja s nazivom motorička znanja, motorička postignuća. Pa što bi to značilo? Kada bih vas pitala što pokreće auto, motor, bicikl ili razne strojeve kojima se služimo, vaš odgovor bi sigurno bio motor. Motor je pokretač. Razmislite sada što pokreće naše tijelo, što je naš pokretač. Ako želite, svoj odgovor možete staviti pomoću QR koda ili poveznice u naš oblak odgovora. Što je to u stvari motorika? Motorika je sposobnost izvođenja pokreta i suvisli kretnji tijelom ili dijelovima tijela. Što su to u stvari motoričke sposobnosti? Kada bismo za sebe rekli da smo brzi, izdržljivi, precizni, jaki, agilni ili koordinirani, koja nam je to motorička sposobnost izražena? Bi li to bila snaga, brzina, koja vrsta snage, koja vrsta brzine i da li biste mogli prepoznati sposobnosti prema predloženim vježbama? Kako bismo mogli provjeriti svoje motoričke sposobnosti? Navodimo 7 motoričkih sposobnosti, a svaku od njih ćemo otpisati u budućim online lekcijama te predložiti vježbe za razvoj svake od njih. Podsjetimo se kako smo na početku, a i na kraju školske godine radit ćemo testove kojima provjeravamo svoje motoričke sposobnosti. Test kojim mjerimo agilnost je prenošenje pretrčavanjem, repetitivnu ili ponavljajuću snagu trbušnih mišića, mjerimo testom podizanje trupa iz ležanja, gibljivost, pretklon u sjedu raskoračnom, a eksplozivnu snagu skokom u dalj s mjesta. Za početak ćemo provjeriti koliko znamo o motoričkim sposobnostima, tako da ćemo u kratkom kvizu pridružiti slike pripadajućoj motoričkoj sposobnosti. Ovu aktivnost možete napraviti naknadno, kada god želite. A sada možete staviti svoju omiljenu glazbu i idemo napraviti nekoliko vježbi za pojedine dijelove tijela koje utječu na pojedine motoričke sposobnosti. Današnje vježbe namijenjene su jačanju i labavljenju pojedinih dijelova trupa. Nađite siguran prostor za vježbanje i prigodno se odjenite. Prva je vježba za jačanje i labavljenje ruku i ramenog pojasa. Predručit ćemo križno ispred tijela i nakon toga uzručiti. Ta dva pokreta ponovit ćemo 8 puta. Ako smo spremni, krenimo na 3, 2, 1. I 1 i uzruči 2. I 3 i uzruči 4. I 5 i 6. I 7 i 8. Prelazimo odmah na drugu vježbu. U stavu smo s petnom, odručit ćemo i kružit ćemo rukama čeono ispred tijela, puni krug prema dolje i vratiti krug rukama ispred tijela prema gore. Podsjećam da video zapis možete u svakom trenutku zaustaviti i nastaviti vježbanje. Ako smo spremni,
Krenimo na 3, 2, 1. I odruči i krug rukama prema dolje. Odruči i vrati krug natrag. I 3, i 4, i 5, 6, 7, 8. Sljedeća vježba je vježba za jačanje pregibača zgloba kuka i istezanje zadnje strane koljenice. Pa ćemo uzručiti i prednožiti visoko lijevom nogom. Predručit ćemo dolje, pljesnuti dlanom od dlan ispod podignute noge. Isto tako, ali pljesnuti ispod podignute desne noge. Počet ćemo lijevom nogom. Na 3, 2, 1. I 1, pljesak. I 2, pljesak. 3, pljesak. 4, pljesak. 5, i 6, i 7, i 8. Sada ćemo sjesti u upor sjedeći pred rukama. Podizat ćemo obje noge pružene, visoko uznos i vratiti se u početni položaj. Vježba je za jačanje trbušnih mišića i mišića pregibača zgloba kuka. Vježbu ćemo isto tako ponoviti 8 puta. Ako smo spremni, 3, 2, 1. I podigni obje noge pružene, i 2. I 3, podigni noge, i 4, spusti. I 5, podigni obje noge pružene, i 6, spusti. I 7, i 8. Ovu vježbu možemo ponoviti još jedan put. Sljedeći položaj je ležanje na leđima i uzručit ćemo. Podizat ćemo istovremeno ruke i noge do polusjeda. Vježba je za jačanje trbušnih mišića i vježbu opet ponavljamo 8 puta. 3, 2, 1. I 2, i 3. I 4, i 5, i 6, i 7, i 8. Odlično. Sada ćemo se okrenuti licem prema tlu i istovremeno podizati ruke i noge i glavu u zaklon. Glava neka nam bude stalno između ruku. Ovo je odlična vježba za jačanje leđnih mišića koji nam često oslabe radi puno sjedenja i lošeg držanja. Vježbu ćemo ponoviti 8 puta i krenimo na 3, 2, 1. I zaklon, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6. I 7, i 8. I zadnja vježba danas. Napravit ćemo 6 skokova iz čučnja i uzručiti u skoku. Jesmo li spremni? Vježba služi za jačanje mišića nogu. Ponovit ćemo ju 6 puta. 3, 2, 1. I čučanj. Skok, čučanj, skok, i 3, i 4, i 5, i 6. Odlično. Sada možemo malo odmoriti. I predlažemo još nekoliko vježbi koje možete raditi nakon svakog boravka za računalom i nekoliko puta dnevno. Sve vježbe možete izvoditi kod kuće, s rekvizitima koji su vam dostupni
ili zamjenskim koji ćete sami osmisliti. Video možete pogledati na predloženoj poveznici ili skenirati QR kod. Ako ste na prethodnom video zapisu prepoznali neke motoričke sposobnosti, molim da ih upišete na lino ploču te popratite slikom jedne vježbe koja razvija tu sposobnost. Lino ploču naći ćete na predloženoj poveznici ili skeniranjem QR koda. Za sve koji su vježbali danas, bravo! Novi zadaci i tijelo vježbu nastavljamo u idućem video zapisu kada ćemo predložiti nekoliko vježbi za pojedinu motoričku sposobnost. Sportski pozdrav!